Ja mislim da će ljudska vrsta podijeliti u dve vrste. Jedna će otići duboko u čari transhumanizma, univerzalnog dohotka i sve to popušiti cijelu tu priču. Druga će u isto vrijeme se okrenuti samima sebi ljudima. I tako da u tom smislu vjerujem da će promjena i krajeva svijeta biti, ali ne u smislu da će se dogoditi neka kataklizma, s obzirom da zapravo mi jesmo usred tako jednog laganog neugodnog događaja. Recimo, evo, hladimo se, još nas očekuje 20 godina dobrog globalnog zahlađenja prije nego dosegnemo godinu bez ljeta, kao što je to bilo 1814.